lucrez. Izbor de kampanje, je evo, da sumiramo rezultate. Mi smo naša stranka, koleđa koalicija, obišli cijelu Bosnu i Hercegovinu i predstavili smo se u svim većim centrima Bosne i Hercegovine, kako u Bosni i Hercegovini, tako i u našoj županiji. Naš program je prepoznatljiv i taj program su prihvatili naši birači, hoće reći naši posjetioci na našim tribinama, koje su bile izuzetno posjećene i što nam daje za pravo da očekujemo jedan dobar izborni rezultat poslije 12.10. ili poslije nedelje pobjede. Mi, mnogi ljudi su obećavali, mnoge stranke su obećavali iste te programe, ali su imali 19 godina da te i to provedu. Međutim, niko nije od toga ni provodio ta obećanja koja su oni obećavali. Mi sada nudimo jedan izlazak iz krize, nudimo jedno rješenje, jedan program koji omogućuje i mladima, i penzionerima, umirovljenicima, kao i braniteljima. Zato bi pozvao sve ljude da 12.10. izađu na izbore, da ne ostanu u kući, da ne bi neko u ime njih odlučivao o njihovoj sudbini u naredne 4 godine. Jer 4 godine je puno i 4 godine mogu naznačiti boljitak, a mogu naznačiti i nazadak. Ja ne znam da li možemo dalje ići, jer u ovoj županiji je uništeno sve što je se moglo uništiti. Od privrede, od Neuma do Ivan Sedla, nema tvornice koja sada radi profitabilno i koja zapošljava više od 200-300 ljudi. A ima ih tvornica, ako ćemo i nabrajati, da sada ne ulazimo u to puno. Za 19 godina vladavine naših prethodnika, ja ću tako nazvati, jer mislim da će poslije 12.10. oni biti u povijesti i neće više biti na političkoj, ne na političkoj sceni, nego u vladi. Ja bih pozvao ovom prilikom sve građane da 12.10. u svoje ime odlučuju, a ne da prepuste nekome da im on odlučivaju njihovo ime, jer njihovim neizlaskom su dali mogućnost manipulacije ovim dosadašnjim manipulatorima koji su na isti način to radili proteklim izborima. Posebno bi se obratio braniteljima, jer ja dolazim iz te braniteljske populacije i pozvao ih da se odvaže i ohrabre i 12.10. da izađu na biračka mjesta i da olovkom, kao što su nekada znam to puškom, odbrane svoje interese, a interese svih građana i naroda u federaciji kao i Kosovo. Što se tiče braniteljske populacije, tu sam rekao, jer sa njima se najviše manipulira. Stalno se provode revizije branitelja, niko ne provodi revizije privatizacije. Zašto? Zato što branitelji nemaju svoga vođu i nemaju zaštitnika svoga. Jer ne može neko koji je bio dezertir u ratu braniti interese branitelja. Zato branitelji, moji dragi, odvažite se, uzmite olovke u ruke, kao što ste nekad znali pušku uzeti, i odlučite o svojoj sudbini, a mi imamo borca za branitelje našega generala koji se zna izboriti, evo do sada je jedini pokazao da se on zalaže za prava branitelja i vraćanje dostojanstva braniteljima i borcima u Bosni i Hercegovini. Umirovljenici sami odlučuju o visini svoje mirovine. 19 godina su stalno zaokruživali nekoga, sad imaju svoju stranku u našoj koaliciji, u koaliciji Zajedno za promjene, i ako oni sad ostanu u kući ili izađu i glasaju za nekoga koji o njima neće voditi računa, a neće da glasaju za svoju stranku koja će njima voditi računa i povećati njihove mirovine. To su sami odlučili. Umirovljenici, ako su vam visoke mirovine i ako mislite da takve trebaju ostati, nemojte izlaziti na izbore ili glasajte za one za koje ste do sada glasali. A ako želite mijenjati nešto i da vam mirovine budu veće, onda izađite na izbore i zaokružite koaliciju Zajedno za promjene i u kojoj se nalazi i vaša stranka penzionera umirovljenika. Mladi, isto tako školovani ljudi, ako mislite svoje znanje što ste naučili to predstavljati u našoj zemlji, onda isto izađite na izbore, glasujte sami za sebe, jer ćete tako ostvariti i omogućiti kroz ovu koaliciju izborit ćete se tako za svoja radna mjesta. Ja vam jedino mogu poručiti da vi sami 12.10. odlučujete o svojoj sudbini
I molim vas, nemojte sjediti u kafićima i kući, jer vi odlučujete sami o sebi, ne o nikom drugome. 12.10. izađite na izbore i glasujte za koaliciju Zajedno za promjene i za kandidata za hrvatskog člana predsjedništva, gospodina Živka Vukmira. Hvala. Hvala Miši. Evo, ja bih vas također želio sve nazočne pozdraviti, posebno predstavnike medija. Dođešmo do kraja kampanje. Kampanje u kojoj nam je najveća namjera bila stvoriti priliku, prikazati alternativu. I vjerujte mi, prikazali ste. Prvenstveno, oslanjujem se na ZHŽ, Zapadno-Hercegovačku županiju, jer iz nje i ja dolazim. U njoj je do prije početka kampanje stranka Pravde i povjerenja imala oko 1000, nešto malo manje od 1000 simpatizera, u stvari članova. Dok je tokom kampanje ta brojka narasla do 2750 članova, koliko brojimo sad u ovome trenutku. Obzirom da smo u koaliciji sa strankom umirovljenika, a članova umirovljenika, udruga umirovljenika u Zapadno-Hercegovačkoj županiji broji 8000 članova, to je već dovoljan pokazatelj da smo jedna snaga. Jedna snaga koja će sigurno biti čimbenik pri sastavljanju vlasti i bez nas se neće vjerovatno moći praviti vlast. Također bih želio poručiti biračima da iziđu na izbore, odvaže se. Da ne dopuste manjini da odlučuje u ime njih. Jer do sada je uvijek 20% birača odlučivalo po sudbini cijelog življa. I da i to više ne dopuste. Nek iziđu na izbore. Ne moraju glasati za koaliciju Zajedno za promjene, neka naprave nevažeći listić, neka glasaju po svojoj savjesti, ali neka dobro razmisle. Dobro razmisle, uzmu u obzir ova sva obećanja koja su u proteklom kampanji bila i rezultate koje su neke stranke ostvarili. Da se zbroje i oduzme ino sami sa sobom i iziđu na izbore i glasaju po svojoj savjesti, to je najvažnije. Ponavljam, ne mora to biti koalicija Zajedno za promjene, iako ja toplo vjerujem da će biti. Kako koalicija Zajedno za promjene, tako i budući hrvatski član predsjedništva, gospodin Željko Budimir. Također bih želio dodati da mi imamo pravo mijenjati budućnost. Ali da bi mijenjali budućnost, moramo prvo mijenjati sadašnjost. A mijenjamo sadašnjost 12.10. na dan izbora, sad u nedjelju. Zato pozivam vas još jednom, iziđite na izbore i ne dopustite da živite u tami još 4 godine. Pokušajte nešto promijeniti. Niko ne obećava kule i grada da će se to sve preko noći promijeniti. Ali ovdje ljudi stoje koji su u stanju pokušati nešto promijeniti. Pokušati krenuti nekim normalnim putom, boljim putom. Putom čovjeka. Čovjeka kao pojedinca. Jer obraćajući pozornost na svakog čovjeka, kao pojedinca obraćamo pozornost na sve ljude i na cijelo društvo. I još jednom se ponavljam, molim vas, dobro razmislite. Dobro razmislite, iziđite na izbore i glasujte. Ne morate glasati za koaliciju Zajedno za promjene, ali glasujte po svojoj savjesti, a nemojte po nahođenju nekih ljudi. Uzmite u obzir sva obećanja koja ste čuli u ovom proteklih 30 dana i vidite odati obećanja šta je ostvareno u nekim prethodnim mandatima. Molim vas. Dobro razmislite. Podržite koaliciju Zajedno za promjene i hrvatskog budućeg člana predsjedništva gospodina Živka Budimira, jer zajedno smo jači, zajedno možemo sve, zajedno za promjene. Hvala.